Bog da je narode, evo ga nedjelja poslije podne, ja sam malo radio ovih dana, više nego inače, pa se slabo javljam i slabo objavljujem, ali moram priznati da mi nisu stigle još svi zapisnici. Dosta toga je bilo online jer sam na službenim putevima, pa onda od svukud se radi suđenje, ali uglavnom suđenja su jako zanimljiva i žao mi je što se ne prenose javno ta online suđenja. Ja ću se zaprosto založiti da na jednom konačno krene i to. Ako ništa drugo da mi se omogući da online prenosim ili da snimam, tako da možete svi vidjeti što je bilo na sudu. Dakle, prvo što je bilo veselo, bila je Zagrebačka banka, promjenjiva kamata, fiks na 2 godine, poslije promjenjiva bez parametra, potrošaču. Mi tvrdimo da je ugovor ništetan jer da nije potrošač prihvatio da bude promjenjiva kamata nakon 2 godine, prema odluci banke, ugovor ne bi bio zaključen u tom obliku, sklopljen u tom obliku. Na tu okolnost smo predložili saslušanje brdo svjedoka, ali uglavnom osoba koje su se potpisali ispred strane banke, dakle referenata u banku, kreditnih referenata, ali i uprave banke koja je u to vrijeme bila na snazi. I to je uprava jedna ovakva zgodna, sam da pogledam, pročitam ko su svi ti ljepotani, kako se zove, i ljepotanice, da ne kažem. Uglavnom, to vam je ekipa, Luković, kako se zove, onaj Goldstein, malo je kod to spis bio, mislim, trenutno je preko 300 spisa, tako da Bože me prosti opće da se nalazim među papirima. No, uglavnom, gospodin Frano Luković je tad bio chief, predsjednik uprave i kako se zove, sutkinja. Ja kažem, pa čujte, nemam ja namjeru saslušavati baš nužno sve kako se zove, članove uprave, ali nek Zagrebačka banka kaže ko je u to vrijeme bio član uprave zadužen za poslove s građanstvom, upravljanje rizicima i da njih saslušamo, mislim. Stvarno nema potrebe da krenemo od Lukija, Frane, pa na niže, ne. A kaže ova iz banke, pa najbolje bi bilo da tužitelj to sam dozna, sigurno on može doći do tih podataka. Onda je sutkinja poludila i rekla, mislim ne i poludila, neke razbjesnila se, i rekla, počet ću pozivati jednog po jednog svjedoka. Ko mi ne dođe na prvo svjedočenje, mislim na te glavanje, sljedeći put ide Marica po njega. Može neko i dođe službenim prijevozom na sud. Ja ću vas o tome vrlo rado obavijestiti, a i širu zainteresiranu javnost. Uglavnom, ostite mi dobro. Spor sa Inko Pobućom ide jako dobro. Sudac je naložio da se donesu papiri iz Kreditne banke Zagreb i Utiga današnje Agrobanke, da se vidi koliko je Inko platio i da se to ljudima vrati u stečaj i da dobe svoje plaće. Mislim, radi mi takve stvari. Tako da slobodno se javite, slobodno lajkate stranicu, možete i šerati, bilo bi mi drago. Vi koji me još ne pratite, zapratite me. A sljedeći tjedan točno ne znam gdje sam, bit ću ko poludjeli elektron. Malo ću biti u Splitu, malo u Osijeku, malo u Zagrebu, malo u Rijeci. Pazin dolazi na red 15. i tamo negdje. Tako da imam posla ko u priči. Ali dobro, hvala Bogu. Dok ima posla, a ne gubimo sporove, dobro. Ništa, pozdrav ekipu, živite nedjelje i čujemo se ovih dana.